Ovo su napravili gotovo. Da. Da, ali, mislim, i ovo je brutalno, samo što kako je... Kako da kaže, ovo što je mrlo, to sam pokazali to što smo i na početku cijele priče, da smo da, namjestali pomidor na Dori, onda sam nas opet htjeli uvesti u neke nekakve radnje, nekakve nekakve radnje, protiv prirodne. Čak i dobro, i ovaj, ali eto, mi smo na strani naroda i narod je očito na našoj strani. Dobili smo zaista i ne najveće velike boje glasova ovaj, publike iz cijele Europe i svijeta i to nam je zaista velika nagrada i velika slava svima koji su glasali. To je satisfakcija za sad, trud i energiju koju smo uložili i to je nešto što nas ispunjava i duhovno, i tijelesno, i otvore, i zatvore, i sretni smo. E samo tamo gdje nema pičke, ima puža golača. Bili ste sjajni, mi vam još jednom čestitam, ja sam bila kratki predah, odmor, predah je otprilike oko sat sati. Pa se negdje blizu dva ujutru. Dakle, Greenwich, Mediteranu. Dakle, letimo za nekoliko sati prema domovini našoj. Prebatit ćemo se u Frankfurtu. Dakle, tamo, kako nije Brexit, tamo se čeka naš traktor. U Frankfurtu. Naša dijaspora ga tamo čuva i onda smo se prebacili na centralno srednje evropsko vrijeme i onda smo kući tamo u Zagrebu negdje svoje sa našim divnim vlasnim traktorom. Dakle, prebaka nema. A poslije toga, kad dođemo napokon i u Rijeku, naš taj drugi grad, pomak imamo za par dana jedan bitan nastup na Riječkom sveučilištu, na rektoratu, da bi poslije već ovaj vikend nastupali na jako lijepoj i atraktivnoj manifestaciji Crna ovca u Baški na otoku Krku. Jedna tamo na primjer kuža su bilo kucerače, ne znam, ne znam, ne znam. Kad ste tako su pitali nakon prve polufinalne večeri ovoga, hoćete li doći ovdje iz tih kucerača? Da, tu. Da, moguće će biti. Ovo publika je vjerojatno otvara. Hvala, dečki, uživajte.